od sutra prestaje važiti odluka kojom je uvedena sigurnosna mjera obveznog testiranja na virus SARS-CoV-2, odnosno obveznog predočenja dokaza o testiranju, cijepljenju ili preboljenju bolesti COVID-19 kao uvjeta za ulazak u prostore javnopravnih tijela, budući da je zaključeno kako s obzirom na stupanj imunosti stanovništva koja je stečena cijepljenjem i preboljenjem, pogotovo nakon pojave COVID-omikron varijante, te na relativno kratko zadržavanje stranaka u prostorima javnopravnih tijela, više ne postoji u toj mjeri opasnost koja bi dovela u pitanje funkcioniranja državnih i javnih službi. Kao što sam već kazao, odluka se produžuje, odnosno sve ove odluke se donose do kraja ožujka, s tim da postoji mogućnost i ranijih promjena ukoliko se nastavi povoljan, pozitivniji razvoj epidemiološke situacije.